Splitski gradski vijećnici trebali su danas održati nastavak 40. sjednice gradskog vijeća. Sve je ostalo samo na pokušaju jer sjednicu su odmah na početku napustili vijećnici SDP-a i HNS-a. Nismo u stanju voditi sjednicu na normalan način, obzirom na to da smo materijale dobivali malo pomalo, a ključne materijale smo dobili sinoć. Dosta se sinoć, ja konkretno nemam kompletne materijale, ponovo mi fali jedna točka iz dnevnog reda, ostale kolege isto nemaju kompletne materijale. A što se u tome da smo mi sinoć, dosta se sinoć dobili nekoliko točaka, točno 4, odnosno 5 točaka za koje smatramo su od bitne i vitalne važnosti i za koje smatramo da nije moguće ih u par sati jutros ili sinoć proučiti. I zbog toga tražimo da odgodite ovu sjednicu za sljedeći tjedan. Izvješće o predstečajnoj nagodbi Konstruktor inženjeringa i HVIDRE. Dakle, tu se radi o situaciji koja je jako bitna i zbog očekivanog raspuštanja predstavničkog tijela lokalne samouprave, za koje očekujemo da će vlada donijeti odluku u narednim danima, mi ne znamo da li ćemo imati vremena da održimo još jednu sjednicu ili ne. Prema tome, da ne bi došli u situaciju da se o tom izvješću, o predstečajnoj nagodbi, ovo predstavničko tijelo ne bi uopće moglo očitovati, mi smo morali to obraditi i jučer vam dostaviti materijale. Zašto? Zato što ih ni mi nismo imali prije i ni mi nismo mogli vam to dostaviti prije jučerašnjeg dana. Dakle, to je viša sila. Sad će ostati malo skoro. Ima, kako ne? Ovo je smiješno. Nakon napuštanja sjednice od strane vijećnika SDP-a i HNS-a, u vijećnici je ostalo samo 13 vijećnika, koji su počeli izlaziti i ulaziti u vijećnicu zbog čega se nije uspjelo nastaviti sa sjednicom jer nije bilo kvoruma. U jednom trenutku u vijećnici je bilo samo 9 vijećnika, jer su Banovinu napustili i vijećnici HDZ-a te Luka Rogoljić i Igor Boraska. U ime vijećnika SDP-a odlazak sa sjednice objasnio je Marin Jurjević. Ne želimo glumiti majmune, nećemo glumiti dekor. Sada će unutra on nama biti pjesma raznih ptica kako svojim odlukama omogućavamo vladajućima da donesu odluke, ali vjerujem da će birači prepoznati o čemu se radi. A radi se o jednoj vrsti nasilja zamotanog u celofan demokracije, a od demokracije tu nema ni d, poručio je Jurjević preko novinara. Iako se kroz narednih sat vremena na sve načine pokušalo osigurati kvorum, pa se tako prema oporbenim vijećnicima išlo sa prijedlozima da se na ovoj sjednici odrade dio točaka koje nisu sporne, a da se one sporne odgode za treći nastavak sjednice, ipak do toga nije došlo. Oporbeni vijećnici odbili su prijedlog te je sjednica morala biti prekinuta. Zbog toga što mi nemamo kvorum u vijećnici, ja prekidam ovu sjednicu, nastavak iste biti će naknadno utanačen i bit ćete svi pismeno obaviješteni kad će biti nastavak ove sjednice. Zahvaljujem se svima i lijepo vas pozdravljam. Kada će se sjednica nastaviti, znači se kroz nekoliko dana.